Gospodine Kolakušiću, rat u Ukrajini uskoro ulazi u 5. godinu. Po vašem mišljenju, ima li na vidiku kraja tom ratu? Pa kraj rata će se dogoditi, ono što govorim već godinama, ako se na početku se napravila velika pogreška. Na početku je bilo prilike za mir. Međutim, Europska unija i njezino vodstvo je izabralo drugi put. A taj drugi put je bio, znači, nećemo mir, Rusija mora biti poražena, idemo sankcije Rusiji, želimo promijeniti vodstvo Rusije, želimo da se Rusija raspadne. Naravno, to su bile dječje igre, to su bile potpune nebuloze, jer govorio sam prije 4 godine u Europskom parlamentu, sankcijama nikada nije promijenjena niti jedna vlast. Najveće sankcije smo imali prema Sjevernoj Koreji, znači ista obitelj vlada već 60 godina, 70. Imali smo još potpunu izolaciju, ajmo tako reći, otoka Kube. Fidel Castro je vladao do svoje smrti, sada vladaju ljudi koji imaju potpuno iste stavove kao i on. Sankcijama se ne može promijeniti vlast. Ali što su donijele europske sankcije? Europske sankcije su donijele uništenje europskog gospodarstva. Donijele su enormno zaduživanje. To je koliko je Europska unija zadužena u posljednjih par godina, da ste to govorili ekonomistima ili premijerima, predsjednicima država članica Europske unije, svi ti ljudi bi rekli tako nešto nije moguće. 100 milijardi eura su poslane u Ukrajinu i tamo nestale, završile, nitko ne zna, nitko ni ne prati što se događa s tim novcem i tako dalje. Dakle, Rusija ide osvojiti sve ono što je zacrtala, ide staviti, ajmo reći, pod svoju kontrolu ona područja koja ona smatra da pripadaju Rusiji i na kojim područjima žive Rusi. Misliti da je moguće pobijediti Rusiju je jednostavno bilo apsolutno glupavo, zato što je neutemeljeno na ničemu. Vidimo sad u Ukrajini nedostaje vojnika. Kako može u državi od 50 milijuna nedostajati vojnika? Pa ta vojska bi trebala iznositi 2 milijuna ljudi najmanje, 2 milijuna naoružanih muškaraca i žena. Znači, svi želimo potpunu ravnopravnost. 1 milijun muškaraca, 1 milijun žena. I gdje je tu problem, gospodine Zelenski? Što će se po vašoj procjeni dogoditi kada Rusija osvoji ono što je zacrtala u svom ustavu? Dakle, da li će doći do zamrzavanja rata? Kakav je plan i Rusije, ali i recimo Evropske unije i Ukrajine u tom pogledu? Pa ono što smo vidjeli, znači u onim početnim pokušajima stvaranja mira od strane predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa, a to je da Rusija ni na koji način ne pristaje na nikakvo primirje koje bi isključivalo predaju cijelog Donbasa Rusiji. I sad vidimo, znači, Rusija svim silama udara na Donbas i osvojit će ga vjerojatno u sljedećem razdoblju od nekoliko mjeseci ili od godinu dana. Vidimo čak, nažalost, pojačava se i napredovanje u Zaporižiji, koju je predsjednik Putin rekao da bi čak i pustio Ukrajini. Ali imamo onaj najveći problem. Kome odgovara da čak i kada bi Rusija osvojila sve, znači apsolutno sve što je zacrtala, imamo i dalje problem što Ukrajina i Zelenski ne želi ići na izbore. I jedino, znači, članovima Ukrajinskog parlamenta i Zelenskog je uvijek, ali i uvijek i zauvijek da rat nikada ne prestane. Jer po njihovom zakonu, ne ustavu, znači, oni mogu biti predsjednici i članovi parlamenta, odnosno upravljati sa stotinama milijardi koje dolaze iz Europske unije i Sjedinjenih Američkih Država i znači biti doživotni, ajmo tako reći. Ako doživotno bude rat, doživotno su oni na vlasti. Ne moraju imati nikakve izbore, Europa i cijeli svijet to prihvaća, svi prihvaćaju jednostavno takvu igru. Dakle, mi imamo opasnost od trajnog rata, iako bi čak i agresija i napadi od strane Rusije prestali, jer bi Zelenski i sadašnje, ne znam kako nazvati, idiotsko vodstvo Europske unije rekli da, ne može to tako, mi moramo povratiti sav teritorij Ukrajine, iako to svako biće sa minimalnim IQ-em zna da je to nemoguće.
Evo, godinama je bilo nejasno tko je izvršio teroristički napad i uništio Sjeverni tok 1 i 2. Posljednjih dana Njemačka je pronašla krivce i podigla optužnicu protiv 5 ukrajinskih vojnika. Međutim, Poljska ih odbija izručiti i još se ruga Njemačkoj u smislu da ih ne pada na pamet ih izručiti jer je to suprotno poljskim interesima. Pa to je, znači Poljska je 100% u pravu. Jer sa takvim potezima i takvim razmišljanjem, osim izrugivati se sadašnjem vodstvu i onom prijašnjem vodstvu, dakle možemo reći demokršćanima koji su sada u sprezi sa njihovom socijalističkom partijom, njihovim SPD-om. Znači oni sad kažu, zločesti Ukrajinci, srušili ste nam Sjeverni tok 1 i 2, a mi smo vama cijelo ovo vrijeme dali desetine milijardi eura i planiramo vam dati još sljedećih desetina milijardi eura. To je jednostavno lud, zbunjen, nenormalan, to je jednostavno nemoguće otkriti taj tijek misli koji se događa kod tih takozvanih političari koji vode trenutno Njemačku i Europsku uniju. Dakle, imaš državu koja je uništila Sjeverni tok 1 i 2, ali 4 godine kroz svoju zemlju, znači plinovodi koji idu kroz Ukrajinu, su netaknuti. Zašto su oni netaknuti, a zašto su srušeni 1 i 2? Pa da bi Europa se isključivo plinom ruskim opskrbljivala kroz njihove plinovode i da bi Zelenski i ekipa mogli ubirati desetine i stotine milijuna eura koje idu za naknadu tranzicije ruskog plina kroz Ukrajinu. Dakle, mogli su prvi dan zatvoriti, ali nisu. A što su išli uništiti? Išli su uništiti Sjeverni tok 1 i 2, jer tu nema nikakve provizije od provoza ruskog plina. Znači, i da o tome svi šute, da niko ne želi govoriti o stvarima kakve jesu, kakvo normalno i zdravorazumsko ljudsko biće razmišlja, to je uistinu nevjerojatno. Međutim, većina građana nije ni znala ove 4 godine da Zelenski i Ukrajina cijelo vrijeme kroz svoju državu provoze ruski plin. Jer im to nema tko reći. Jasno. Raduju se u slučaju Njemačke zapravo suludom tijeku misli ili zapravo neko utječe na njemačke odluke? Zaista suludo izgleda njihova politika, potpuno kontradiktorna jedna drugoj. Pa njihova politika je, nažalost, pod totalnim utjecajem BlackRocka, kao i politika većina država Europske unije. Evo, Njemačka je rekla sada idemo u naoružavanje, potrošit ćemo 300 milijardi eura. A kod kog ćemo se najviše novaca potrošiti? Kod njemačkog Rheinmetalla. Eto, to bi zvučalo izvrsno i super kada taj Rheinmetall ne bi imao najvećeg dioničara, a koji je BlackRock. Znači, sve je isto. Kud god pogledamo, BlackRock je najveći vlasnik, on upravlja svim procesima, on upravlja svim medijima i tako. Mi gledamo tu Njemačku, znači, gledamo njihov SDP i HDZ koji zajedno vladaju. Ali o tome se uopće ne spominje. Govori se o nekim AfD-ovcima koji su opasnost. Ali ta opasnost, dragi moji, dolazi lagano već prema 40%. Uskoro će oni moći potpuno samostalno osvojiti vlast u Njemačkoj. Jer je većina njihovih ideja i onog programa što oni rade je jednostavno zdravorazumska. Okrenuta je Njemačkoj da Njemačka bude ponovno jaka gospodarska i samostalna država. Koliko je uvjerljiva cijela ova priča oko naoružavanja Europske unije? Zapravo sad 4 godine nakon početka rata se govori o masovnom naoružavanju, gotovo 800 milijardi eura novih zaduženja na razini čitave Europske unije. Koliko je uvjerljiva priča da će Rusija jednog dana napasti Njemačku ili ne znam nije Poljsku, Francusku? Koliko ta priča može se prodati građanima Europske unije danas? Znači, tu imamo dvije temeljne stvari. Europska unija, znači, nema niti jednog centa u džepu. Niti jednog jedinog, ni za šta. Sve ovi takozvani fondovi, Next Generation i sad ovih 800 milijardi za naoružavanje, to su novi dugovi. Znači dugovi. Ono gdje Europsku uniju je teško nazvati drugačije osim raspikućom. Ona će povesti na ekonomsko dno sve države članice. Sve. Znači, Italija se zadužila od ovih 800 milijardi, ona uzela 200 milijardi Next Generationa, to 2% se zadužila Italija od cijelokupnog duga u samo jednoj godini. A drugo,
Znači, te nebuloze o tome da će Rusija napasti Europu, države, a što to ima vrijedno za Rusiju u bilo kojoj državi Europske unije? Što to ima vrijedno za Rusiju? Nema apsolutno ništa. Mi nemamo Rusiji ništa ponuditi što bi njima trebalo. Oni su jednostavno imali dva cilja. Znači, ko dira u medveda, može se dogoditi svašta. Znači, imali su dva cilja. Da NATO ne dođe direktno na granice Rusije. I šta bi sad trebali? Znači, osvojiti cijelu Ukrajinu pa sami doći na granice NATO. Potpuno suludo. Šta je treba tu neki teritorij? Rusija je najveća država na svijetu. Je li treba možda neko sitno nalazište? Pa Rusija je najbogatije nalazište na svijetu svih minerala, svega što postoji. Dakle, tu jednostavno zdrav razum kada važe, znači Rusija će napasti ostatak Europe i Europske unije je apsolutna nula, neće napasti, sigurno neće napasti. Znači, to su jednostavne, potpune nebuloze, ali plašenjem ljudi se može uvesti potpuna diktatura tehnokratske nove države. Znači, vi ako ljude plašite ratom, oni pristaju na sve, na ukidanje gotovog novca, na stvaranje digitalnog identiteta da vas bilo tko može isključiti u bilo kojem trenutku. Znači, jednostavno, strah je najbolje oružje zlih vladara, a Europskom unijom i većinom država vladaju iznimno zli ljudi, bez ikakvog odnosa prema vlastitim nacijama, vlastitim narodima, vlastitim državama i vlastitim građanima. Europa se financijski iscrpljuje kao nikada u 21. stoljeću. Koje će biti posljedice za europske zemlje i građane Europske unije ovako ponašanje, ne samo u odnosu na rat, nego i inflacija i tiskanje milijardi novih eura? Kako je vaša prognoza? Pa, znači, najveći je problem što se cijela ekonomija, znači, Europske unije danas bazira na takozvanom nepostojećem novcu. Znači, novcu koji nikada nije niti otiskan, nikada ga nije niti Europska banka pustila u promet. Znači, količina novca u opticaju onog fiktivnog je više od 10 puta veća nego ono stvarno što postoji novac. Proračun Europske unije, sada vidimo sa svim tim zaduženjima, također prelazi, to su nevjerojatno da je 10 puta će biti veće zaduženje uskoro nego što je prihod takozvanog europskog proračuna. Jednostavno to je put koji nužno generira inflaciju, koji je ono doljevanje ulja na vatru. Znači, ljudi dobe plaću, duplo veću plaću. Evo u Hrvatskoj. Znači, duplo dođe plaća u državnim službama, onako solidno je porasla u jednom dijelu, negdje skoro i duplo, političari duplo, to je bilo prije godinu dana. Danas već oni svi, sucima su strašno porasle plaće, danas oni svi kukaju, ajme pa to više se ništa, to ne vrijedi, ja tražim još duplo veću plaću. Znači, dupla plaća, veća plaća, 3 put veća inflacija, nikada umjetnim podizanjem plaća koje nisu utemeljene na gospodarskom rastu, proizvodnji proizvoda drugima izvan Europske unije, da bi se uistinu moglo reći, mi rastemo gospodarski, pa i naše plaće rastu. Plaće rastu temeljem zaduženja, zaduženjem se plasira ne pravi novac, nego isključivo fiktivni, nepostojeći novac. To je kao i onaj novac koji bi se trebali dobiti u lancima sreće, Svetog Antuna i tako dalje, gdje prvih 100 ulagača dobije sve, a 100.000 ostalih ne dobiju apsolutno ništa. Zato što se sve radi na nepostojećem novcu, jer upravo tako se stvaraju ti lanci. Znači, svako će dobiti 30 puta ono što uloži. Pa to je jednostavno matematički nemoguće. Tako i ova ekonomija Europske unije matematički nemoguća. Oni svim silama žele ukinuti gotov novac. Zašto žele ukinuti gotov novac? Zato što gotovog novca u odnosu na onaj novac koji je takozvano u opticaju je gotovo nepostojeći. Sad, problem bi bio ako jako mali broj ljudi bi došao u bilo koju banku i tražio svoj pravi novac. Banke taj novac nemaju, on ne postoji. I sad, znači, kad se taj krug zavrti, sve banke propadaju. I sad oni pokušavaju izvesti ovu igru. Znači, maknut ćemo gotov novac,
Niko neće moći doći po svoj pravi novac i ovaj fiktivni novac će biti pravi novac. Međutim, to vrlo kratko može funkcionirati. Najmanja kriza, najmanja, ostanka struje bez jednog dana, jedna raketa bilo gdje, prekid interneta, vi ne možete tim fiktivnim novcem više ništa platiti. Niko taj fiktivni novac više neće htjeti ni za šta. I mi ćemo se u roku od par dana vratiti u srednji vijek, ma ne srednji vijek, prije 2000 godina, gdje će postojati samo robna razmjena. Jer neće biti nikakvog novca koji bi vam itko primio. Dobro, moći ćete sa zlatnicima, lijepi su, srebrnjaci isto lijepi su, moćete za onaj zlatnik koji vrijedi. Baš sam pričao sa jednim, prije par dana sa jednim poznanikom i on mi ispričao priču u Sarajevu, kako je to bilo u doba najžešćih bombardiranja, najžešćeg rata. Veli, a dođete sa zlatnikom, šta vi možete dobiti za to? Možete dobiti 2 jaja. Sad taj zlatnik vrijedi 4-5 tisuća eura, fiktivnih eura. Dobro, postoji netko ko bi stvarno odneo 5 tisuća eura novčanica, pa dao za jedno ovo, ali takvih nema puno. Znači, sve se to kupuje nekim transakcijama nepostojećeg novca. Kada dođe i nema tog gotovog novca, znači, vi ćete za razmjenu imati što će imati jedan poljoprivrednik. Hoće odnijeti šunku 2-3 pa da dobije nešto. Da dobije, ne znam ni ja šta. Ali, što će 99% građana imati za razmjenu? Neki imaju neke alate, pa će nekom dati taj neki alat, on će mu dati 3 jaja i tako dalje. I ta robna razmjena će završiti u vrlo kratkom roku. Ukidanje gotovog novca je put u apsolutnu propast, ne samo ekonomije, nego i čovječanstva koje je moguća u svega par dana. Ako imamo i dalje taj gotov novac, onda će se ta ekonomija i vjera u euro i u nešto moći održati, barem mjesec, 2. A do tada možda pametni ljudi smijene ove luđake koji nas trenutno vode i možda se uspostavi jedna normalna, zdrava ekonomija koja može vrlo brzo početi. Jer svaka katastrofa uvijek je prilika za novi početak. Vidimo razrušenu Njemačku, znači pa ona se je digla nakon rata, bila je pola razrušena. U mjesecima je taj napredak trajao, razvoj je bio strelovit. Jedino u Hrvatskoj nije bio nikakav, jer Hrvatskoj je uvijek bila pljačka, mito, korupcija ispred svega. I kao vlasti, ali i građanima. Jer uvijek biraju te jedne te iste. Evo i Hrvatska govori o novom zaduženju za oružje, naravno kao kuda svi, tuda i Hrvatska, tuda i Plenković. Kako će u perspektivi izgledati hrvatska ekonomija u sljedećih 5-10 godina ako vidimo da se sada temelji isključivo na europskim fondovima, a to uskoro zapravo prestaje u najvećoj mjeri? Pa, znači, ljudi uvijek misle da je država nešto drugo, država ne može bankrotirati, unije se ne mogu raspasti, carstva se ne mogu raspasti. Upravo je to jedno od najvećih pogrešaka ogromnog broja stanovnika i Hrvatske i cijele Europske unije. Itekako države mogu bankrotirati, itekako države se mogu raspasti i nestati, itekako se mogu raspasti i unije i carstva. Sva carstva su se uvijek raspadala kada je prestalo povjerenje u novac, a to je bio pravi novac. Ali novac je prestao kada je počela inflacija. Inflacija u brojnim carstvima se odlikovala u tome da je nekad, znači, jedan novčić imao 20 grama čistog zlata, pa onda 10 grama, pa 2 grama, pa onda je 50% bilo zlato, pa 10% zlato, pa 1% zlato. Znači, to je inflacija i kad vi dođete do toga, znači, kao što su stari Rimljani uništavali svoju valutu, koja im je omogućavala da imaju to ogromno carstvo, to vam je isto i ovo kad Europska unija zaduženjima stvara novi nepostojeći novac, koji egzistira isključivo na računima. On ne može egzistirati nigdje, jer tog novca nema. Tog novca u stvarnosti nema.
Znači, zaduženje je potpuno isto. Ako vi kao fizička osoba imate prihode u obitelji 5.000 eura i vaš dug iznosi 100.000 eura, a rata je, uzmimo, 1.000 eura. Vi živite dobro. Međutim, kada vaš dug postane 1.000.000 eura i vaša rata postane 6.000 eura, a vaši prihodi su 5.000 eura, vi tada u tom trenutku ostajete bez apsolutno ičega. Znači, nema više ničega. Nema više stana, nema više auta, nema više trosjeda, nema više poklona, nema više televizora, nema ničega. Vi ste na ulici. Možete ići u centar za beskućnike, možete potražiti nekog od vaše rodbine, prijatelja ko vas želi primiti, ali priča završava. Tako je i ovdje. Tako će i Europska unija jednostavno nestati, jer taj novac koji ona kao izdaje će postati u potpunosti bezvrijedan. U potpunosti bezvrijedan. Europska unija se mora početi ponašati kao i svako domaćinstvo. Znači, troši koliko imaš. Ako se zadužuješ, možeš se zadužiti samo za nešto što će ti u budućnosti donijeti neki dobitak. A taj dobitak sigurno nije oružje da bi ratovao s kim. To oružje će se okrenuti protiv vlastitih građana. Jel će ga oni koji će upravljati u budućnosti, koji žele upravljati u budućnosti cijelom Europskom unijom i cijelim zapadnim svijetom, upravo okrenuti protiv njezinih građana. Dojam je da građane Europske unije, općenito, ali i Hrvatske, ne zabrinjava čak ni ta neposredna budućnost za nekoliko godina. Kako to moguće tumačiti? To je nevjerojatno koliko je ljudima ispran mozak putem medija. To je, znači, kada sam ulazio u politiku 2019. godine, stalno govorim, neki drugi ljudi su živjeli u Hrvatskoj. Većina ljudi koje je danas u Hrvatskoj, kad čujem njihova razmišljanja i poglede, oni nemaju nikakve veze sa onim ljudima iz 2019. godine. Znači, u 5 godina se mišljenje građana, stavovi, vrijednosti toliko izokrenuli da je to uistinu meni teško vjerovati. Ja nisam mislio da je to moguće. Ali, znači, građani Europske unije se ipak puno bolje drže. To najbolje govori izlaznost na izbore. Znači, imamo prošli izbori za Europski parlament u svim razvijenim državama i bogatim, ekonomski i tako dalje. Izlaznost je bila 80%, a u Hrvatskoj je bila ispod 20%. Znači, ljudi su rekli, ma ne, nije bitno, izbori u Europskoj uniji su potpuno nebitni. Pa jedino mjesto gdje se donose zakoni i koji se odlučuju u vašoj sudbini je Europska unija. Plenković i njegova ekipica ne odlučuje o ničemu. Ona samo odlučuje kako će vaš novac rasporediti svojim jatacima i svojim lopovima i kriminalcima. Ništa drugo. Svi zakoni, što i kako se mora raditi unutar Hrvatske, određeni su u Europskoj uniji, odnosno u Europskom parlamentu i Europskoj komisiji. I mi sad jednostavno smo rekli, pa ne, to nas ne zanima, to je glupo. Imam puno pametnijeg posla u tu nedjelju. To je tako. To je tako. Zato će kriza, ona koja je bila 2009. još krenula, u Hrvatskoj je došla 3 godine kasnije, 2012. krenula ozbiljno. Znači 2012. kad je došlo do enormnog vala stečajeva i svega i trajala je sve do, uzmimo, 2020. godine kada je Europska unija počela proizvoditi gomile nepostojećeg novca i onda desetine milijardi tog nepostojećeg novca su raspoređene i u Hrvatskoj. Naravno, kroz zaduženje i dugove. To znači da do prave krize zapravo neće biti puno razmišljanja građana. Dok ima novaca, dok ima iz europskih sredstava, dotad će sve funkcionirati. Da, mislim, najveća isto pogreška je to zvati europska sredstva, europski fondovi. To ne postoji. Postoji samo novac svake bakice u Njemačkoj, Hrvatskoj, Italiji, koja je kad je kupovala kruh, dio PDV-a, dio ovoga, uplatila u proračun Europske unije. Znači, europski novac ne postoji. Europski novac bi mogao postojati kada bi Europska unija kao zajednica nešto proizvodila i nešto uprihodovala. Europska unija nije uprihodovala 1 cent od ničega. Od ničega. Ni za šta.
Znači, to je samo otimanje, to su samo porezi koje plaćaju građani Europske unije. Međutim, poanta je da jednostavno, ja sam i nakon izborne noći kada je bila u Europskoj uniji ispričao što i kako su stari Grci nazivali stanovnike stare Grčke, one koji se nisu zanimali za društvo, nisu zanimali za politiku i bili su izdvojeni iz društvenih djelovanja. Oni su ih nazivali idiotes. To je jednostavno činjenica. U Hrvatskoj je ogroman postotak ljudi koje uopće politika ne zanima. I oni kažu, joj, da nema političara, sve bi bilo bolje. Da nema političara, sve bi bilo ekstremno jednostavno. Ne bi bilo tih ogromnih količina zakona, ne bi bilo vojske, ne bi bilo škole, ne bi bilo vrtića, ne bi bilo zdravstvenih ustanova, ne bi bilo ničega, jer ne bi postojao nitko tko bi to mogao osigurati. Te 1000 zakona bi bile svedene samo na 2 zakona, a ta 2 zakona su iznimno jednostavna. A jedan se zove zakon jačega, a drugi se zove zakon ulice. Odnosno, onaj koji je jači uzet će apsolutno sve od bilo koga koji ima nešto što mu se on sviđa, ako je on slabiji od njega. Znači, vi ako imate pištolj, šta vam vrijedi taj pištolj ako on ima automatsku pušku? Ako ste vas 10 sa vilama, šta vam to vrijedi ako onaj jedan ima pištolj? Dakle, ti zakoni bez političara i društvo bez političara, kako je bilo prije nekoliko tisuća godina, je savršeno. Vrlo jednostavno. Samo ono dovodi do jako malog broja stanovnika na zemlji, zato što jednostavno životni vijek je bez zakona, vojske i policije ekstremno kratak. Ekstremno kratak. Znači, političari mogu biti krivi za rat. I u tom ratu mogu poginuti 10 milijuna. Ali bez njih rata nema, ali imate svakodnevno uzimanje svega onoga što oni koji imaju žele. Ako ima mali broj resursa, a postoji neka skupina koja je jaka, znači ostane malo hrane i tako dalje, pa oni ne žele da vi tu budete i njima trošite te resurse. Znači, to se vrlo brzo odvija. Dok građani uistinu ne shvate da su političari najvažnija karika u društvu. To sad mnogima će zvučati, šta to on sad priča. Kaže, ne, liječnici su najvažniji. Bez političara nema liječnika, jer nema sveučilišta, nema bolnice, nema ničega. Šta, vas 3 ćete se skupiti pa ćete napraviti bolnicu? Vas 7 ili kako? Kako ćete se dogovoriti ko je prvi na redu za liječenje? Kako ćete se dogovoriti ko će uzeti ove zadnje lijekove? Kako? Naravno da nikako. Znači, društvo bez političara ne može postojati. Ona plemena i prvi vođa plemena su bili prvi političari. Prvi onaj šef u pećini je bio prvi političar. O političarima i o vašem izboru, tko su oni, ovisi u kakvom društvu živite. Mi danas smo dopustili enormno bogatstvo pojedinaca koje nije ničim ograničeno. I mi sad imamo, znači, ljudi koji su vrijedni vlasnici trilijuna, znači 10 tisuća eura i dolara i koji imaju dovoljno moći da upravljaju jednim carstvom poput Europske unije, da upravljaju Sjedinjenim Američkim Državama, bez obzira kojim je na vlasti. Ovdje sad vidimo određenu borbu u Sjedinjenim Američkim Državama između, znači, Black Rocka i tih, ajmo reći, izmišljenih financijskih institucija, s obzirom da njihovo bogatstvo je temeljeno sada više na ničemu, samo na nekim brojkama, u nekim računalima, nekim zapisima, i imamo, znači, potpuno preuzimanje od takvih struktura. Znači, potpuno su preuzete strukture u Europskoj uniji. I ta Europska unija i njezino vodstvo više po ničemu ne zastupa interese niti građana Europske unije, niti država članica, više ne zastupa ničije interese. S nadom da će građani jednog dana shvatiti ove vaše poruke, iako zvuče potprilično logično i samorazumljivo. Hvala vam na ovom razgovoru i vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi.